Na sinoć završenom jubilarnom 25. Mandraču okupilo se oko 150 slikara iz Austrije, Slovenije, Rusije i Hrvatske. Dame i gospodo, dragi slikari, prijatelji Voloskog i prijatelji likovnih umjetnosti, srdačno vas svih pozdravljam u ime organizatora Mandrača 2010. godine, to je Hrvatski muzej turizma i naših suorganizatora, a to je Talijanska zajednica grada Opatije, mjesni odbor Volosko i turistička zajednica grada Opatije. Ja prije svega želim zahvaliti svima koji su sudjelovali kako jučer na malom Mandraču, tako i onima danas na velikom Mandraču. Riječ je, kao što je već rečeno više puta, o 25. srebrnom jubilarnom Mandraču. Prvo mjesto u profesionalnoj skupini stručni je žiri dodijelio Saši Jantoleku za triptih Susret. Druga je bila Goranka Skupin i posebno priznanje dobio je Branko Picul. U općoj skupini zlatom je ovjenčana Erika Medanić, drugo mjesto pripalo je Mariji Volkmer i posebno priznanje dobio je Adalbert Žvab. Volosko je nastavilo živjeti i u noćnim satima, gdje se na izvrsno posjećenom koncertu Dražena Zečića okupilo raspjevano mnoštvo.